Dragi gledatelji, dobra večer i dobrodošli u Novigradsku kroniku. Večeras pogledajte. U tijeku radovi na rekonstrukciji komunalne infrastrukture u dijelu ulice Strada Contessa. Osnovna škola Rivarela uskoro će ugostiti 300 učenika iz cijele Hrvatske u sklopu 34. Novigradskog proljeća. Dječji vrtić Tičići u posjetu izložbenom prostoru posvećenom Batani. Grad Novigrad nastavlja s ulaganjima u sportsku dvoranu. Više u minutama koje slijede. Od sredine rujna traju opsežni radovi i kapitalno ulaganje grada Novigrada i Istarskog vodovoda na rekonstrukciji komunalne infrastrukture u dijelu ulice Strada Contessa. Trenutno se izvode radovi na vodovodnoj mreži, konkretno vodovodni priključci. Nakon toga, u toku ovog tjedna, počinje se sa izvođenjem rubnjaka. Prije nego smo počinjeli sa izvođenjem prometnice, dobili smo i suglasnost Ministarstva unutarnjih poslova na prometni elaborat. Taj prometni elaborat između ostalog uključuje i usporivače prometa i na ovoj dionici od 400 metara prvoj koju izvodimo ćemo imati 3 usporivača, pogotovo zbog povećanja sigurnosti sudionika prometa, a i samih pješaka koji budu se prolazili kroz Stradu Contessu. Zbog opsega i kompliciranosti radova, rokovi su probijeni za 40 dana, ali će radovi već za Uskrs biti privedeni kraju, ističe pročelnica. Naime, zbog opsežnosti kompliciranog izuzetnog gradilišta koje smo imali, što uključuje znači vodovodnu mrežu, elektroenergetsku, javnu rasvjetu, telekomunikacijsku infrastrukturu i proširivanje prometnica, te zbog kašnjenja izvođača na telekomunikacijskoj infrastrukturi u nekih 40 dana, u odnosu na planirane radove, radovi su nam se produžili i trebali bi biti gotovi do Uskrsa. Ovim putem se zahvaljujemo našim sugrađanima na strpljenju i molimo ih za još malo strpljenje do dovršetka u konačnici radova. Osnovna škola Rivarela priprema se za novo izdanje škole stvaralaštva, 34. Novigradsko proljeće, koje će se održati od 6. do 13. travnja. Riječ je o 7-dnevnom programu za iznimno motivirane i potencijalno darovite učenike u jezičnom i umjetničkom području. Da, 34. to je već dugo godina kod nas u Novigradu. Očekujemo naravno puno rada, puno motiviranih darovitih učenika, mentora, hospitanata koji će se u tom sedmodnevnom radu nekako zbližiti, integrirati, zajedno na zajedničku temu raditi i evo, pokazati svoju nekakvu potencijalnu darovitost. Unutar jezično-umjetničkih područja riječ, zvuk, slika i pokret rad će biti organiziran u 19 radionica. Imamo 19 radionica kroz koje se prolazi znači, umjetničko i jezično područje, zvuk, riječ, slika i pokret. Učenici znači, mogu nabrojati nekoliko radionica, imamo kiparska, cirkuske vještine, radijska, televizijska, filmska, znači cijeli spektar tih radionica gdje se učenici mogu valorizirati. Znači oni kad se prijavljuju kao i mentori prolaze taj cijeli ciklus prijava gdje oni u prvom dijelu i, znači, stave prioritet kojim je radionica prvi izbor i onda je drugi izbor radionica. Ove će godine na Novigradskom proljeću svoju kreativnost izraziti više od 300 učenika osnovnih i srednjih škola iz cijele Hrvatske. Prošle godine su bili naši učenici, dolaze ponovo ove godine, isti koji su bili prije. Dodali su se još neki, upisali, nadamo se da će naravno i proći. Jako, jako lijepo zamišljeno, zadovoljni, sviđa im se to što su u školi puno s mentorima, ali isto tako što su u hotelu, znači don do škole blizu. I cijeli program je jednostavno njima zanimljiv i žele se vratiti. Nemaju baš puno područja u našem sustavu gdje se mogu pokazati, valorizirati, gdje se može biti vidjeta njihova darovitost. Evo, tako da je jako bitno. A ono što je bitno je i to umrežavanje jer dolaze učenici iz cijele Hrvatske i tu se upoznaju zapravo. Tako je. Tu ostaju prijateljstva nakon toga, tako da se oni druže i poslije toga i žele vratiti. Naravno, tako da se vraćaju i naši učenici koji su bili osnovnoškolci i sada kao srednjoškolci. Tema ovogodišnjeg izdanja je krug.
kroz razne korelacije, interakcije između radionica, svi rade na istu temu koja se na kraju pokazuje u završnoj priredbi, koncertu u našoj crkvi i nakon toga u našem CMIK-u, znači multimedijalnom centru u Novigradu. Svi ti radovi su biti izloženi po našoj školi, nisu baš svi, neke spremamo i malo na tavan pa ih vraćamo, ali u biti cijela škola je ogledalo Novigradskog proljeća. Evo, po svim zidovima naše škole nalaze se evo radovi koji protežu se ono svih tih 34 godine. Neki su stari, neki su novi, svake se godine malo i mijenjaju. Tako da imamo, kažem, po zidovima raznih stvari, imamo keramike. Sad možemo proći, evo, ne znam ako želite kod Aljana, ako ne, možemo tu kod nas. Evo, ovdje što imamo? To su sve po zidovima, evo, tu je sve po zidovima, to je sve radila ta radionica slikarska. Imamo ovdje, evo, vani keramičarski dio, znači, lađa je, ima jedan brodić koji su radili. Ovo su isto, znači, iz keramičarske radionice se vidi gore. To je sve sa Novigradskog, znači, napravljeno u toj radionici. Vi ste jedna vesela škola. Jesmo. Trudimo se, trudimo se. A od materijala što sve koriste? Evo vidimo keramiku. Keramiku, a svega, svega evo. Svega što im padne na pamet, od papira, keramike, plastike, nešto što se može reciklirati, svega se nabavlja. Evo stvarno su mentori inovativni, traže uvijek neke nove načine kako to približi djeci, tako da ima stvarno svega. Evo ovdje se nalaze slike koje se naravno rade na Novigradskom proljeću. Nemamo puno izložbenog prostora gdje možemo sve staviti, pa se one malo mijenjaju. Bilo ih je i više, ali smo ih morali sad maknuti radi novih ormarića. Evo, tako da još jedna dodatna stvar, osim zidova pofarbanih, imamo i te slikice. Zapravo poruka Novigradskog proljeća je oslikana i na zidu, a ona kaže: kad se male ruke slože, sve se može. Proteklog su tjedna mališani dječjeg vrtića Tičići bili u posjetu novootvorenom izložbenom prostoru posvećenom ribarskoj baštini, gdje je kao glavni eksponat postavljena autentična novigradska batana. Pokazali smo im barke jer naravno da približimo tematiku tako malenoj dječici i moram priznati da su pokazali zavidno znanje o tematici ribarstva jer se pokazalo da je dosta njihovih tata, bratića, nonića upravo su ribari, tako da su jako, jako stručni u tome. A šta je ovo tu iza vas? Mreža. Mreža. A čemu služi mreža? Za šta se... Za loviti ribe. Za loviti ribe. Samo ribe? I lignje i sipe. I lignje i sipe. I ribica. A volite jesti? U moru. Sve što je u moru? Da. A da li se lovi plastika mrežom? Ne. Ne? Da. A ima plastika u moru? Ne. Nema? Ima. Ima i to malo, ali tako? A šta je ovo tu? Sidro. Sidro. Ja nisam. Je veliko ili malo sidro? Veliko. Veliko. Pa najzanimljivije su definitivno makete barki. Ko što možete vidjeti tamo iza mene je maketa trabakula koja zaista ima puno, puno detalja na sebi, tako da su gledali apsolutno svaku najmanju sitnicu i izrazili želju da budu ribari i moreplovci, tako da definitivno imamo talenata i u Novigradu. Koje su pitanja postavljali?
Pa zašto se koristi sidro? Di je kormilo od velike barke, što mi je onako bilo iznenađujuće za ovako maleno dijete, tako da stvarno su jako zainteresirani. Bilo je jedno slatko pitanje, pitalo je jedno dijete, gdje je volan? Gdje je volan, da, gdje je volan od barke, tako da i mene je ono iznenadio, tako da objasnili smo im sve, gdje je veslo, gdje je jedro i tako dalje. A vam se sviđa ova barka? Da. Zašto vam? I tebi se sviđa. I meni. I tebi. A šta vam je najljepše kod ove barke? Meni sidro. Meni je barka. Barka cijela. A boje? Crvena, zelena, bijela? Meni je crvenu boju. Ti voliš crvenu? Najveći brok. Ja volim najveći. Sidro ti je lijepo. A meni je crvena boja. Ja volim puno riba. Puno riba. I morske. A ja volim i delfine. Ja volim jesti ribe. A voliš jesti ribe? A ribe kako loviš? Što vam barko? Sa noniće. Kao najveći eksponat kulturno-povijesne zavičajne ribarske zbirke, u centralnom dijelu prostora smještena je autentična batana s polukružnom krmom i jedrom. Ova se batana stvarala 6 mjeseci u Piranu, a radove je vodio Slobodan Simiš Sime iz Zavoda Mediteranum Piran, ujedno i autor knjige o batanama Istre. Ono što je karakteristično za ovaj prostor jest da sakuplja predmete koji su nam darovani baš od naših novigradskih ribara. Središnji eksponat ovog prostora je batana koju ste vidjeli dolje u prizemlju, koja je također sufinancirana sredstvima Europske unije, sve posredstvom flaga Pina Nobilis. Batana s polukružnom krmom jedna je od najstarijih i najpoznatijih od 11 vrsta batana u Istri. To je tip batane koji je najteži i najkompleksniji za izradu. Nekada se izrađivala samo u škverovima, gradili su je isključivo majstori, dok su ostale tipove istarskih batana gradili i spretni ribari. Prije početka Drugog svjetskog rata ova vrsta batane počela je nestajati, a nakon toga najčešće se može naći na području Novigradske obale, gdje su još plovile sve do kraja 60. godina prošlog stoljeća. Novigradska batana teška je oko pola tone sa svom pripadajućom opremom. Izgrađena je u kombinaciji hrasta, ariša i jasena, a korišteno drvo prirodno je sušeno od 3 do 10 godina. U izgradnji batane iskoristilo se 15 kg raznih premaza i više od 1000 vijaka. Osim batane velike koja je reprodukcija stručnjaka koji se upravo bavi istraživanjem tradicionalnih plovila, gospodin Sime Simić iz Pirana, dakle, osim toga, dolje su prikazane u dvije vitrine svi alati s kojima su se nekada gradile takve batane. Na gornjem katu, osim slika koje smo nabavili baš od jednog novigradskog ribara koji ima veliki fundus takvih slika i te smo reprodukcije prikazali po zidovima, imamo kutak novigradskog ribara, ako što možete vidjeti, sa briškulom i sa svim nekakvim sitnicama koje su karakteristične. Imamo makete raznoraznih barki poput Trabakula, Leuta i Kaića. Imamo osti raznorazne koje smo također pribavili od naših ribara. Imamo raznorazne vrste sidra. Dakle, ponavljam, sve smo zapravo prikupili od naših ljudi. I pored svakog eksponata stoji upravo ko je darovo da bi se pamtilo zauvijek ko je to dao i da ostane u sjećanju svima. Novi izložbeni prostor kreiran je kao multimedijalni prostor koji uz brojne eksponate i digitalnu projekciju vjerno prikazuje povijest ribarskog zanata u Novigradu. Ovo je tek prva faza u oblikovanju ovog novog izložbenog prostora, obzirom da je u planu kontinuirano obogaćivanje sadržaja prostora dodatnim eksponatima i zanimljivim pričama novigradskih ribara. Ono što nam predstoji je opremanje i saniranje prostora koji je odmah do ovog prostora u kojem se nalazimo sada. I također će biti posvećeno povijesti Novigrada, gospodarstvu Novigradu, raznorazne tematike koje ćemo još obraditi. Već je dugogodišnja želja gradske uprave bila da se upravo sačuvaju sve i svi predmeti, sve priče ribarske, upravo ta tradicija koja danas sutra kada ti naši stari ribari više ne budu s nama,
da se i dalje to pamti i prenosi s koljena na koljeno. Definitivno sljedeći korak što se tiče ovog prostora nam je baš istraživanje tih novigradskih, tih priča novigradskih ribara, da to predstavimo, iskomuniciramo, izvučemo te nekakve interesantne crtice iz njihovih priča. Ima tu još čitav niz aktivnosti koje se mogu upotrijebiti, poput danas modernog storytellinga, poput baš priča i šetnje oko mandrača, ima tu još puno interesantnih lokacija koje se mogu oživjeti, koje se mogu valorizirati, tako da nam je to sve u nekakvom planu i povezati to s ovim prostorom. Na samom ulazu u Novigrad prije 15 godina izgrađena je suvremena i funkcionalna sportska dvorana koja je nakon niza godina iščekivanja omogućila brojnim sportašima i rekreativcima idealne uvjete za bavljenje sportom i raznim aktivnostima. Počnemo od 2009. kad je zapravo ona napravljena. Nažalost, većina pučanstva zna da smo imali jedan veliki problem. Imali smo poplavu kad je bila poplava Umag u Novigradu u Ljubljani, tako da bila su to teška vremena, ali mi smo prošli smo, evo, izašli smo iz toga i iz toga se, da budem malo patetičan, dvorana se uzdigla kao Feniks iz pepela i stvarno je postala okupljalište cjelokupnog građanstva Novigrada i okolice. Puno je udruga, puno je sportaša, puno je sportova, imamo negdje 20 aktivnosti koje u dvorani funkcioniraju, koje djeluju. Imamo 6 poslovnih prostora koje iznajmljujemo, kafić, teretanu veliku koja je na dobrom glasu svakako u okolici. Znači, mislim, evo, otprilike 300 ljudi, što sportaša, što rekreativaca, prodefilira dnevno po dvorani i tu prakticiraju svoje djelatnosti, svoje aktivnosti. Uz to imamo goste kafića, imamo roditelje i tako dalje, tako da stvarno mislim da ovdje po 500 ljudi dnevno procirkulira dvoranom, što je stvarno jedan zavidan broj za naš mali gradić i stoga smo jako ponosni na sve to. Sve udruge koje su na gradskom proračunu, koje su učlanjene u Savez sportova, imaju kod nas pravo na besplatno korištenje. Tako da mislim da je to jedan dosta dobar potez našeg gradonačelnika, našeg grada, tako da i pokazuje se da tako funkcionira, da je to jako dobar recept. Što se tiče investicija, da, početna je bila naravno najveća, kasnije se stalno se nešto dodavalo, investiralo. Najzadnje investicije su, ako se vidi u mojoj pozadini, ova rasvjeta. Stavili smo LED rasvjetu koja je više struko štedljivija i učinkovitija. Vide se i rezultati, sportaši i profesionalci koji nam dođu već su vidjeli razliku, jer prije su se recimo znali su prigovarati lagano da ne vide dovoljno dobro, da im je malo to ugašenije. Sad stvarno ono kad dođu nakon nekog vremena odmaka, svi onako budu wow, svi budu zatečeni kvalitetom. I isto tako jednu od naših dvoranica smo ne prenamijenili, nego preuredili u smislu da može podržavati treninge, odnosno treninge baleta. Baletska sekcija nam je jako aktivna, imamo našu prima balerinu iz Zagreba koja je ovdje, to je za Carlota Grizi, škola iz Umaga, pa imaju ovdje svoju sekciju. Oni su se dosta aktivirali, nekako onako istakli svoje potrebe i naš grad, gradonačelnik i grad, mi smo jednostavno, našli smo sluha za to i preuredila se dvorana, znači napravili su se rukohvati, ogledala, kupili su se tepisi, podloge, tako da stvarno baletska škola sad funkcionira odlično. Imamo jako puno djece i skoro nas je 50 i djelujemo to u Umagu i u Novigradu djelujemo. Ovdje imamo prekrasne uvjete, Novigrad nam je stvarno izašao u susret, grad Novigrad. Kupili su nam i podove i štange i ogledala, sve što treba za jednu baletnu dvoranu, tako da djeca su prilikom te investicije napredovala stvarno vrtoglavo. Zato što je potrebno za balerine da se ne skližu, ne mogu raditi na parketu. Znači, potreban je pod baletni gdje možemo onda dalje rast. Imate pod, imate redove,
ogledala. Da, sve imamo i mislimo, samo nebo je granica. Imaju mene kao pedagoga koja sam došla tu, evo, nakon svoje cijele karijere u Zagrebu, plesala sam 32 godine pune i dostigla sve svoje osobne neke vrhunce i sada sam došla tu prenijeti svo silno znanje, životno iskustvo, baletno iskustvo na mlade generacije, zato što ne rađaju se samo djeca u velikim gradovima gdje su škole, nego i u ovako manjim gradovima. Ja sam sad tu sretna što mogu omogućiti djeci iz manjih gradova da dostignu svoje vrhunce. Pa plešemo od 2016. I kako je li teško? Je, jako. Jako je, baš svaki dan radimo i puno mi je bolje. A koliko voliš baleta? Jako puno. Što je najljepše kod baleta? Pa biti na pozornici, imat puno prijatelja sa curkama na klasu. A ja sebe vidim na pozornici u Londonu i ko školu ja bi više išla u Milano. U Milano, u Milansku skalu? Da. I tandi. Opet fondi, u petu čistu. Žete, dolje, fondi, gore, preseliš, nazad, otvorena noga, prelevi. Žete. I, jedan, fondi, ravno, andelo, pike, zatvoriš. Još jedan fondi, dva, i andelan, preseliš, kreneš, fondi. Sve je veći interes zato što se pročuo dobar glas, imamo predstave koje su stvarno posjećene dupkom pune su u svim gradovima, imali smo ove godine i u Poreću i u Novigradu, Umagu, širimo se sa predstavama i roditelji i djeca vide naš, što mi zapravo radimo i kako to izgleda na kraju i onda se samo svako malo neko zove i upiše, tako da smo sretni. Istra je imala veliku Karlotu Grizi, sada imamo i vas, mlade nade. Mlade nade, evo imamo Leni koju ste vidjeli, koja je vježbala, evo sad završava 8. razred ovdje u Umagu i ona kreće stvarno strelovito, ide prema audicijama, sad smo već bili na nekoliko, u Londonu, sad će ići u Milano, pa u Budimpeštu, tako da u rujnu, u 9. mjesecu, ona će pohađati jednu od tih velikih baletnih škola. Pripremate se sada i za Novigradsko proljeće, a potom i za predstavu Trnoružicu. Da, velika nam je čast, zapravo prošle godine su nas prvi put zvali isto da otvorimo da sudjelujemo na svečanom otvorenju Novigradskog proljeća i ove godine ponovo, tako da mi je to velika meni inspiracija zato što je tema, tematski je uvijek i onda treba dobro razmisliti kakvu djecu imamo, šta možemo plesati i da to sve paše u njihovu temu, ove godine tema krug i vjerujem da smo pogodili i bit će jako snažno, moćno i energično, tako da se jako veselim, to će biti sada u 4. mjesecu, a za kraj školske godine pripremamo Trnoružicu, veliki, veliki balet, klasični, baš klasično onako, nema klasičnijeg baleta, ima jako puno varijacija, jako puno uopće malih plesova, varijabilnost je velika zato što djeca onda moja su od 4 godine do 15, znači onda mogu im podijeliti uloge različite, da su svi zadovoljni, da svi plešu i da svi zapravo pokažu ono što su naučili. Od priprema za Trnoružicu i svjetske pozornice do priprema za olimpijadu. U Novigradskoj sportskoj dvorani proteklog su tjedna boravili i paraolimpijci stolnog tenisa koji se pripremaju za paraolimpijske igre koje će se održati krajem kolovoza u Parizu. Prekrasno. To je dovoljna samo jedna riječ, ali stvarno fenomenalni uvjeti, dvorana odlična, hotel prekrasan i ono što je najvažnije, potpuno prilagođen osobama u kolicima. Zato nam je Novigrad idealno rješenje i za budućnost da se pripremamo u Novigradu kao gradu koji je po meni na jednom prekrasnom mjestu i nije samo što se tiče dvorane i hotela, već i te okoline gdje možemo i vanjske treninge odrađivati i prošetati. Znači, ono što je nama jako bitno, ta prilagođenost, a tu smo našli sve uvjete koje nas zadovoljavaju. Na pripremama su reprezentacija Engleske, Izraela, Slovačke, Hrvatske, Ukrajine,
i Srbije. To su svi igrači koji su stvarno top level svjetskog i evropskog paraslovnog tenisa i s obzirom da su nam ovakvi uvjeti i da nam je sve prilagođeno, nadam se u budućnosti da ćemo ih imati još više, a kažem, danas je već impozantan za nekakav trening kamp broj, zato jer je nas sve skupa oko 50-ak sa pratnjama i sa trenerima i igrača je oko 30-ak. This year we have the Paralympic Games coming up in Paris. This is part of my preparation for that. Fingers crossed I can take another Paralympic medal this time as well. So yeah, this is all part of the preparation and I'm hoping to come to Croatia again in the next few months and train some more. The facilities are great here. We can play a variety of different sports. Table tennis is what brings us here. What is great that it's fully wheelchair accessible. We have a bar upstairs. I think it's amazing, and it's really attractive for a lot of international players to come here and train with not only Croatian players, but some of the best players in the world. I've not been able to see too much because I've been training hard at the centre, but the beach is amazing. The hotel that we're staying in is incredible, and I just love the vibe of the city and Croatia in general. I think it's just a lovely place to be. Nam je tu u Novigradu, sad sam prvi put došla, otkrili smo hotel koji je super prilagođen za osobe s invaliditetom, dvorana koja je jako blizu hotelu, koja je nova, super, tako da uvjeti su prva liga. Pa ja sam sigurna da će ovo postati bar jedan put godišnje organiziran trening kamp. Već se razmišlja s obzirom da su jako dobri uvjeti i da gledamo da pokušamo organizirati turnir međunarodni. Samo nam je za to mala dvorana jer trebamo bar dvije. U jednoj dvorani se igra, u drugoj zagrijava, tako da već neki planovi se kuju. Prvi put sam u Novigradu i prekrasno, prekrasni grad, prekrasni hotel, super je dvorana, svi su jako, jako ljubazni. Baš nam je dobro i ja se nadam da ćemo još doći. Očekivanja za Pariz? Pa prvi korak je plasirat se, kvalifikacije su do 31.3. A onda što bude? Evo, očekivanja, jako dobro trenirati, jako se dobro spremiti i što bude? U Parizu ono što je najbitnije da damo sve od sebe, a prije toga da se što bolje pripremimo, pogotovo za ovako dobre uvjete. Pariz je jako blizu. Očekivanja su naravno veliki su, visoko su postavljene letvice i ciljevi. Naše djevojke su Helena Dretar Karić i Anđela Mužinić, prvakinje Europe i s pravom očekujemo u paru ozbiljan rezultat u Parizu, a Anđela Mužinić je isto kontinentalna evropska prvakinja u pojedinačnoj konkurenciji, druga na svijetu i nadam se uz dobru pripremu, pogotovo evo, ovo nam je nekakav početak finala pripreme za Pariz i nadam se da ćemo se svi zajedno veseliti kad se vratimo do tamo. Dragi gledatelji, stigli smo do kraja još jedne Novigradske kronike. Do sljedećeg puta, srdačan pozdrav!